građani su ponovno pokazali da imaju veliko srce. U 10 dana skupilo se gotovo 38 tisuća kuna, koliko je bilo dovoljno za stajalicu 14-godišnjeg Marka Mihaljevića, koji boluje od cerebralne paralize. Što tebi znači, koliko si ti sretan što si dobio za stajalicu? Pa jesam, sretan sam. Jel ti je drago? Da. Koliko? Puno. Drago je i udruzi Riječko srce, koja je uz pomoć boksačkog kluba Predator i Doker Paba organizirala cijeli događaj. U samoj akciji smo skupili sa donacijama koji su bili na računu oko 25 tisuća kuna, naravno falilo je 15 tisuća kuna. Te novce smo uspjeli riješiti od naših prijatelja koji žele ostati za sada još uvijek anonimni. Riječ je o sportašima ili sportašu, naravno nogometnog kluba Rijeka. No za samu inicijativu najzaslužnija je ova skromna djevojčica, Markova najbolja prijateljica. Ja sam to napravila zbog toga jer mi je bilo žao Marka. Svoju ideju prenijela je treneru koji je kontaktirao udrugu Riječko srce i potom se sve brzo odvilo. Koliko je stajalica potrebna Marku, najbolje zna njegova majka. Ta stajalica je važna zato što ćemo mi tom stajalicom i korištenjem te stajalice odgoditi, recimo, operativne zahvate. Ako budemo koristili stajalicu barem 3 puta dnevno, po pol sata, uvelike će mu pomoć. A za ovaj osmijeh vrijedilo je odvojiti nešto kuna. Udruga Riječko srce nastavlja sa svojim akcijama. Sljedeća je na redu suradnja s udrugom iz Vodica, kojom će se prikupljati potrepštine za socijalnu samoposlugu grada Vukovara.